Pa mi smo po tom pitanju, dakle, vrlo otvoreni i vrlo jasni. Smatramo da je dvodržavno rješenje ono što bi trebalo biti, na način da je to mirno rješenje, na način da je to nešto što će dvije države dogovoriti kroz miran način i što će omogućiti miran život svima. Dakle, priznanje samo radi priznanja, da nisu stvoreni ni osnovni preduvjeti, dakle, od bilo čega ključnoga, sigurno nije dobar smjer. Mi vjerujemo da će se kroz put mirnog rješenja naći dvodržavni način koji će onda doprinijeti, ja bih rekao, ne samo Izraelu i Palestini, nego i općenito sigurnosti, i to je smjer kojeg ćemo mi uvijek zagovarati.